Općina Sibinj danas slavi svoj dan i prisjeća se sibinjskih žrtava. O 87. obljetnici pogibije osmorice seljaka iz odvoračkih sela, koje su 1935. mučki ubili pripadnici ondašnjeg režima. Njima i svim poginulim hrvatskim braniteljima u čast. Izaslanstvo općine, Brodsko-posavske županije i političkih stranaka položila su vijence pred spomenicima u Sibinju. Prve žrtve u biti koje su bile pale za nezavisnost države Hrvatske, sjećamo se ujedno i svih žrtava u Domovinskom ratu, a naravno i civilnih žrtava koje su pale za ovu Hrvatsku. To je pokazatelj jedne teške povijesti hrvatskog naroda kroz mnoge godine. Evo, nažalost, dogodili su sibinske žrtve, poslije bilo još puno žrtava. Dobro je da ove dane obilježavamo, obilježavali su se i prije i ne smijemo dozvoliti da se zaborave ni ove žrtve iz 35. kao i ove svi oni koji su svoje živote dali za ovu slobodu koju mi danas živimo u slobodnoj neovisnoj Hrvatskoj. Počast sibinskim žrtvama, među kojima je bio i njezin djed, došla je kao i svake godine odati i Lucija iz Zagreba, inače rodom iz Jakačine Male. Unuka Štimca Đure, koji je poginuo, ali ja sam i unuka Mate Jankovića, koji je 3 dana dolazio do kuće kroz šume jer je bio pretučen. I podlegao je nakon nekoliko godina, on je podlegao ranama jer nije smio ići u bolnicu, nije se smio javiti doktoru. Svake godine dolazak u rodni kraj i sjećanje na sibinske žrtve puno joj kaže znači. A 87 godina poslije Sibinj i okolna sela žive u slobodi, plaćenoj i krvlju ubijenih Odvrčana. Kako je živjeti u ovoj općini? Evo glasa naroda. Nije baš mladi nam moraju otići i odoše, a mi koji smo kod kuće bavimo se tako čim uspijemo i tako. Meni je ovdje lijepo, ja sam tu jako puno godina već. Sibinj više nije selo, to ide prema nekoj opciji da bi to bio i mali gradić. Vidite da sve imamo, pijacu, ne znam, trgovine, kafiće, blizu nam je grad. Sve imamo što nam treba, imamo ljekarnu, ambulantu. Jedino što nisam zadovoljna, to su ova prometna rješenja, ali to vlast nastoji, ja mislim, popraviti i poboljšati. Evo, dobili smo prošle godine novo središte, da vidite, rekli su da će biti nastavak, pa evo, vjerujemo da će biti još bolje. Vjeruju i mladi općinski čelnici, jer ističu realizirano je u protekloj godini puno razvojnih projekata. Evo, možemo izdvojiti izgradnju javne rasvjete u naselju Slobodnica, izgradnja pješačkog mosta u naselju Bartolovci, nadalje izgradnja pješačke staze u naselju Gromačnik, uređenje mnogo društvenih domova, vatrogasni dom koji pripremamo. Tako da bilo je tu stvarno puno projekata koje pripremamo. Ove godine ćemo ih dosta pripremiti. Sva mještanima je odlično, znači slušamo sve njihove prijedloge, trudimo se sve te prijedloge i realizirati koliko je naše nadležnosti. Naravno, za neke projekte treba duže vremena, za neke kraće, ali evo, trudimo se ravnomjerno svih 12 naselja naše općine ravnomjerno napraviti razvoj, tako da svi budu sretni i zadovoljni. Mlada ekipa, mladih ljudi, imaju elana, imaju znanja koliko znam i trude se i bore se, pa evo, sretno im bilo. A kakva je situacija što se tiče novaca u općinskoj blagajni? Ove godine je skoro 30 milijuna kuna, tako da očekujemo. Inače, proteklih godina je bila realizacija preko 90%, tako da vjerujem da će i ove godine isto tako. To je jedna od većih općina u našoj županiji i moram reći da doista imamo dobru suradnju s načelnikom Pavićem, naravno sa općinskim vijećem, i ja im se zahvaljujem, jer evo, vidi se po samoj općini koliko dobrih projekata ima ovdje, a na kraju krajeva pokazatelj je i privlačenja europskih sredstava, što mi je jako drago, jer to je naša ne budućnost, već sadašnjost. I sibinska osnovna škola koja nosi naziv Sibinskih žrtava također danas obilježava svoj dan. Kako je živjeti i ići u školu u Sibinju? Prekrasno, evo, uvijek je puno veselja i nekakvih radnih akcija. Uvijek imamo nešto aktualno u školi, nije uvijek samo ono rad i učenje, tako da uvijek je lijepo ići u našu školu, iskreno, evo, meni posebno. Iskreno je sad drago, evo, 8. razred, idem u srednju, treba upisivanje, ali ova će mi škola uvijek ostati u lijepom sjećanju po svemu i po nastavnicima i ravnatelj je uvijek pristupačan i tako lijepo je. Premda je godina bila pandemijska i mi u školi smo ju proveli u biti u izolacijama, u online nastavi, to je bila naša borba. Kako učenicima zapravo održati školu otvorenom, to nam je bio prioritet, ali
iako su uvjeti bili, možemo reći tako, otežavajući, ipak smo uspjeli provesti neke od projekata na radost naših učenika. A evo u idućoj godini očekujemo i s krajem pandemije da ćemo zapravo popraviti i ispraviti sve ono što nismo stigli do sada. U tom nastojanju imaju i puno potporu općine koja, ističe načelnik Pavić, puno ulaže kako bi pomogla mladim obiteljima da ostanu u svome kraju. Prednjačimo u programu za mlade obitelji gdje svake godine imamo 20-21 prijavu. Imamo mjere za mlade poduzetnike također koja je dosta dobro pokrivena. Sad evo pripremamo mjeru za mlade OPG-ovce gdje želimo dati još jedan dodatni vjetar u leđa mladim ljudima koji se žele u svoj posao još baviti vinogradarstvom, voćarstvom ili nekom kulturom. Jer potencijala za daljnji razvoj i poljoprivredne proizvodnje i turističke ponude u općini Sibinj zaista ima puno.